poštovani gosti, štovatelji grada Sinja i cetinskog kraja, poštovani sinjski Zagrebčani ili zagrebački Sinjani, ne znam više kako da vas nazovem, ali srce mi je lako kad sam gledao ovaj film koliko je sinjske krvi ostalo tragove kod zvene naše tradicije, ljubavi prema našem zavičaju. To je nevjerojatno kad samo promatramo grad Zagreb. Tako je od Australije do Amerike do svih kontinenta. Hvala vam svima, poglavito organizatoru, našem predsjedniku Novom Žiću, Novome Vostu, što su nastavili ovu tradiciju štovanja zavičajnih, tradicionalnih vrijednosti i to očuvati ovo vrijeme je vrlo bitno. To je čudotvorna gospa Sinjska, tu je naš gvardijan, presretan, postao je rektor Bazilike čudotvorne gospe Sinjske i mi smo Sinjani ponosni što imamo Baziliku, našoj zaštitnici čudotvorne gospe Sinjske. Dajte veliki pljesak za veliki trud, prije svega svih Franjevaca, kroz ovih 300 i više godina, kad smo došli sa područja Rame, pa sve do sada. Oni su naš kamen temeljac i oni su oni koji su očuvali tradiciju, vrijednost i sve što moramo srti budućim generacijama. Pravarinko u ime svih građana Sinja, sinjskih Zagrebčana, naših ljubitelja grada Sinja i cetinskog kraja, veliko vam hvala.